se radim s tobom, da znam da budem. Danas ovdje oko 13 sati 30 minuta u Tuzlanskom naselju Bečarevac došlo do upotrebe vatrenog oružja. Uviđaj još uvijek u toku. Prema prvim informacijama s uviđaja osoba s inicijalima NJ ispala je nekoliko hitaca. Tom prilikom je ubila vlasnika taksi firme Eurotaksi iz Tuzle Elvira Tirića. Nakon što je izvršila ovo ubistvo, također došlo je do povređivanja supruge od oštećenog. Ona prema informacijama koje trenutno raspolažemo na UKC-u sa preostalim povredama, nemam trenutno više informacija o karakteru njenih povreda. Još jedna osoba je povrijeđena jer je nakon što je izvršeno ovo ubistvo, ovo krivično djelo, osoba koja je osumnjičena izazvala požar u garaži objekta, dakle u radionici gdje se nalazi radionica, a nakon toga se požar proširio djelomično i na prvi sprat kući. Trenutno su to informacije koje mi raspolažemo. Dakle, požar je svjesno izazvan? Požar izazvan nakon osoba koja je osumnjičena, istina je, radila je kod vlasnika ove firme, dakle osobe koja je preminula, međutim mi još uvijek u uzrocima, odnosno o načinu na koji to izvršeno ne možemo govoriti.